I zasigurno ova vjera, ovako vjerovanje postiče svoje vjernike i na lijepo ponašanje. Dakle, neodvojivo je lijepo ponašanje od ispravnog vjerovanja. Ispravno vjerovanje i lijepo ponašanje, obhođenje, prije svega prema Allahu subhanahu wa ta'ala, zatim prema drugim ljudima, neodvojivo je. Brojni su kuranski ajeti u kojima se naređuje vjerovanje, obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala, jednog jedinog, nikoga drugog mimo njega, zatim lijepo obhođenje prema njegovim robovima. Brojni su kuranski ajeti. Tako brojni da su islamski učenjaci rekli da ove dvije stvari, ova dva ibadeta su vezani jedan za drugi. Nemoguće je da postoje jedan bez drugoga. Nemoguće je da budu primljeni kod Allaha subhanahu wa ta'ala jedan bez drugoga. Da tvrdiš da obožavaš Allaha subhanahu wa ta'ala jednog jedinog, odričeš se svih drugih, a da prema drugim ljudima, Allahovim robovima, nedolično se ponašaš, to je nemoguće. Jedno je uslovljeno drugim. Neće biti ibadet primljen kod Allaha subhanahu wa ta'ala, obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala, sve dok se ne budeš lijepo obhodio, ponašao i prema njegovim robovima. I također brojni su hadisi Allahovog poslanika alihi salatu. Ittaqillah haythu ma kunt. Boj se Allaha gdje god bio. Nakon što učiniš loše djelo, ako te šejtan navede pa učiniš loše djelo, učini dobro djelo, pa će dobro djelo ga pobrisati. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. I obhodi se s ljudima na najljepši način. I brojni drugi hadisi. Dakle, ovako vjerovanje zasigurno, ovako iz kitaba, sunneta, pojašnjeno do u detalje, ništa nije izostavljeno, rješenje za svaki problem u kojem se nađemo. Sigurno. Zbog toga, opet ponavljam, nema potrebe da muslimani traže nekakvu drugu vjeru. Da muslimani kroje sebi nekakvu drugu vjeru. Neka se vrate na vjerovanje sazdano na kitabu i sunnetu, bit će dovoljno za sve njihove probleme, sve njihova rješenja. Zasigurno nijedan musliman, muslimanka neće se naći u situaciji da se u toj situaciji nije našao Allahov poslanik alejhi selam.